Hvala lijepo poštovani gospodine potpredsjedniče, uvažene kolegice i kolege, poštovani bivši ministri vanjskih poslova gospođo Pusić, gospodine Stier, gospodine Kovač. Prije svega htio bih naglasiti da je u diplomaciji, u vanjskoj politici bitan samo nacionalni interes. Svi oni koji se bave vanjskom politikom, a vi to jako dobro znate, trebali bi na prvom mjestu imati hrvatski nacionalni interes. Nema tu ni vječnih savezništva, niti prijateljstva itd. itd. A jedan od osnovnih nacionalnih strateških interesa bilo koje države da ima dobrosusjedske odnose sa prvim susjedima. I to ne s bilo kakvim susjedima, naime sa Slovenijom je Hrvatska gotovo 1000 godina imala samo administrativnu granicu. Bili smo unutar Austro-Ugarske monarhije i unutar Jugoslavije, dakle zadnjih 25 godina je ta granica bila, nazovi tako, pod navodnicima prava, a onda se dogodio ulazak Hrvatske u Europsku uniju gdje se granica pretvorila u nešto što nikad u povijesti nije bilo, uključujući onu nesretnu žicu. Kako riješiti te probleme? Očito hrvatska diplomacija danas nema odgovor, odnosno ima odgovor, ali hrvatsku diplomaciju nažalost danas ne vode diplomati, nego ju vode ljudi sa naslovnica tjednika s današnjim datumom, dakle gospođa ministrica je vrlo ozbiljno optužena na naslovnici tjednika 24 sata da je njezin suprug uključen u aferu tešku milijardu eura. Ja znam da kolega Kovač i posebno gospodin Stier jako dobro razumiju vanjsku politiku. Znam da su od ove vladajuće garniture unutar HDZ-a maknuti sa strane, bili milom ili silom. Znam da se oni ne slažu s time, ali da će kao stranački vojnici poštivati ono što je dogovoreno na više razini, ali to onda više nije nacionalni interes. Zato pozivam posebno vas da pogledate prije svega hrvatski interes, jer znate da je naš interes da se sa Slovenijom i sa slovenskim narodom što prije riješi spor, ako o nekakvom ozbiljnijem sporu uopće možemo govoriti što se tiče granice, jer ako postoji spor sa Slovenijom, onda je to nuklearna elektrana, onda je to Ljubljanska banka, to su puno ozbiljniji i puno zanimljiviji sporovi, a kada govorim u ime nas i u osobno ime koji živimo blizu granice, reći ću vam da spora što se tiče granice između nas i susjeda s one strane granice, odnosno me, nikad nije bilo, niti ga nema. Dakle, postoje realni sporovi, realna pitanja koja treba otvoriti. Ja vas pozivam da se unutar stranke, unutar vaše stranke izborite da se vaši stavovi, a siguran sam da su i gospodin Kovač i gospodin Stier vrlo kvalitetni diplomati i vrlo kvalitetni stručnjaci što se tiče vanjske politike, da se vi uključite u to rješavanje, a ne da to pustite diletantima koji se bave privatnim biznisom i aferama teškim milijardu eura. Hvala lijepo.